SOA i DORH ne rade za hrvatske građane, već rade za režim. Hrvatska jest ugrožena država, ali nacionalna sigurnost nije ugrožena od strane izmišljenog, nepostojećeg hrvatskog nacionalizma, što je i dokazano, već je nacionalna sigurnost ugrožena od strane korupcije, nepotizma, podmićivanja medija i protupravnog utjecaja na pravosuđe. Mi imamo prema konzervativnom izračunu Europskog parlamenta informaciju da Hrvatska na godišnjoj razini gubi 60 milijardi dolara na korupciju. SOA i DORH po tom pitanju ništa ne poduzimaju, apsolutno ništa, nego govore o čemu? Ono nepostojećim faktorima, ignorirajući najvažnije, a to je da korupcija ugrožava hrvatsku nacionalnu sigurnost. Dokaz za tu tezu je naravno i popis stanovništva, koji je poražavajući i vidimo da je više od pola milijuna ljudi iselilo iz Hrvatske zbog društvene nepravde, zbog korupcije, zbog nepotizma i zbog onoga što slijedi nakon svega toga, a to je loša socijalna situacija. Hvala vam lijepa.